na optužbe, ajmo reći, upravnog vijeća koje su stavljene na teret vezano za određene nepravilnosti. Nepravilnosti su bile vezane za nepodnošenje upravnom vijeću u pismenoj formi izvješća o radu. Isto tako da su započeti radovi unutar koncertne dvorane Tomislava Lisinskog koja je zaštićena, primjerice lounge bar unutar same dvorane bez da se prethodno tražila suglasnost konzervatora, odnosno Gradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture i prirode. I treće je bilo vezano za netransparentnu podjelu ulaznica u više navrata, o čemu je Državni ured za reviziju upozoravao Lisinski još od 2013. godine. Ravnatelj Siriščević je ravnatelj 14 godina i to se nažalost nije razriješilo sve do danas. Znači i dalje imamo situaciju da su netransparentno dijele ulaznice, kad govorimo konkretno po Svetom Domingu, tu je bilo preko 300 ulaznica podijeljeno, a bile su jako skupe za one koji su kupovali. Tako da tu ti kriteriji dalje nisu bili razjašnjeni i time se i dalje kršilo uvjet Državnog ureda za reviziju koji je dao i uvjetno mišljenje za reviziju koncertne dvorane i Tomislav Lisinski zbog toga. S obzirom na sve te okolnosti, donio sam odluku da ću prihvatiti prijedlog upravnog vijeća i da ću razriješiti Dražena Siriščevića sa mjesta ravnatelja. Ono što bih tu htio možda i pojasniti, što će možda biti jasnije onima koji ne idu te detalje svih tih nepravilnosti, a to je da je upravno vijeće koje ima pet članova. U tih pet članova dvoje su predstavnici zaposlenika same koncertne dvorane Tomislav Lisinski, troje su izabrani od strane Gradske skupštine, dvoje od strane vladajuće većine i jedna osoba od strane oporbe. I od svih pet članova upravnog vijeća apsolutno nitko nije glasao protiv smjene ravnatelja. Tako da to mislim, znači četiri je glasalo za i jedna osoba je glasala suzdržano, što mislim da dovoljno govori o tome da su tu odnosi narušeni i da ove nepravilnosti ozbiljno ugrožavaju samo funkcioniranje ustanove, kada je u situaciji gdje imate i dva predstavnika zaposlenika, imate i osobu iz kvote oporbe imenovanu od strane Gradske skupštine i baš nitko ne glasa protiv smjene ravnatelja Siriščevića.